Dođite. Ajde. Evo još jedno obraćanje, odnosno kratka tiskovna konferencija radi pojašnjenja nekih stvari, jer vidimo da je hrvatskoj javnosti puno toga važnoga potpuno nejasno. Dakle, još jednom, nakon 24 sata možemo ustanoviti da nikakvih pritisaka ni na koga iz Mosta nije bilo, nikakvih razgovora, ali kao što sam rekao, čak i da je bilo, u trenutku kada je dogovoreno 95% svega bitnoga, dakle resori, čak i takav razgovor da se dogodio bi bio bespredmetan. Dakle, i dalje pozivamo radi morala, savjesti, elementarnih demokratskih pravila u demokratskom društvu u EU da se točno kaže koji su to ljudi na koje je navodno vršen pritisak, tko je vršio pritisak, a onda ćemo razgovarati ili možemo razgovarati o tome ima li takva optužba uopće smisla i u čemu se taj pritisak mogao sastojati. Recimo, kao što sam rekao jučer, u nagovaranju ljudi Mosta da traže sva ministarstva. To naprosto smisla nema. I to hrvatska javnost mora znati i dobro vidjeti. I na to pitanje, jučer, na uporno traženje svih novinara, nismo dobili niti slutnju odgovora, a kamoli odgovor, nego izbjegavanje cijelo vrijeme. Dakle, to je činjenica jasna kao dan. Druga stvar su jučerašnje konzultacije kod predsjednice, one koje su se održale u 18 sati, gdje nije jasno tko je došao s kakvim potpisima i tko ih je dao. Tko se potpisao za koga? Za jednu osobu, jer kao što znamo, prema Ustavu i nekakvim biološkim pravilima, mandatar može biti samo jedna osoba. Dakle, jedno ljudsko biće. Ne mogu biti dva. Taj odgovor nismo dobili. Dakle, došao je Karamarko s potpisima i došao je Božo Petrov s potpisima. Ja sam imao 66 potpisa plus jedna osoba koja je javno izrekla podršku, dakle, za našu koaliciju, to je 67. I tu nikakvih dilema i nikakve slutnje nema. Slutnja na nešto nemoralno, na nejasno. Dakle, točno se zna tko je podržao nas, u tom slučaju mene, i koliko je to ljudi. S ove druge strane se ne zna ništa. Kome su ljudi Mosta dali podršku? Dakle, mi jučer u 18 sati mandatara, jedno ljudsko biće, čovjeka, muškarca ili ženu, nismo imali. I to je odgovor koji bi hrvatskoj javnosti trebalo dati. Vrlo jasno. Nema logičnijeg pitanja. Radi vjerodostojnosti procesa, radi elementarnog povjerenja u državne institucije i u gospođu predsjednicu, koja je trenutno pod ogromnim teretom. Recimo da imam razumijevanje za to. I da imamo razumijevanje za to. Ali duguje, kao izabrana predsjednica, javnosti odgovor. To svi čekaju. I da se vratim još koju rečenicu na pritiske. Iako je razgovor o tome u velikoj mjeri bespredmetan zato što je sve bilo dogovoreno, pa onda nije bilo niti potrebe da bilo tko koga pritišće. Pitanje je tko je bio pod pritiskom te noći. Odnosno preksinoć. I na koga je vršen pritisak? I od koga? Od nas? Ne. I to je evidentno. Jer kada vam svi upitani ljudi negiraju da se tako nešto dogodilo, onda se moramo zapitati, moramo biti sumnjičavi, skeptični ako treba, upravo zato da zadržimo elementarno povjerenje u demokratski proces. Bez toga ne da nismo država, nego je pitanje tko vuče konce, tko u čije ime donosi odluke i tko predstavlja birače koji su dali glasove. Nalazimo se u vrlo neugodnoj situaciji, ozbiljnoj. Hodamo po samom rubu demokratskih pravila i procedura. I to ovdje otvoreno treba reći. I to govorim manje više istim riječima kao i jučer, ali sa 24 sata odmaka, kada je, vjerujem, hrvatskoj javnosti mnogo toga jasnije, ali neke stvari i dalje ostaju potpuno nejasne. Ove stvari o kojima sam govorio. Užasno važne stvari. Dakle, konzultacije su produžene za još 24 sata. Tko je mandatar? Tko je donio koliko potpisa i za koga? I to je pitanje koje stalno treba ponavljati. I sve aktere ove
političke igre, suočavati s tim pitanjem svakog trenutka i u svakoj prilici kada se s njima razgovara. U protivnom, državu ne vode institucije. Moramo dobiti jasne odgovore na ta pitanja. A onda u skladu s njima i predsjednica Republike treba donijeti jasnu odluku, mada dobrih opcija tu u stvari nema. I to sam rekao prije nekoliko dana u Briselu kada su me novinari pitali pred Europskim vijećem. Rekao sam da, nažalost, sve ono što se sada nudi kao rješenje nije dobro rješenje. I da moramo birati između loših i manje loših rješenja. Ali ovaj preokret u zadnje 24 sata je nevjerojatan. Ljudi su zbunjeni, neki su bijesni, ali civilizirani, sve to šutke gledaju i mnogo toga ne razumiju. I zato smo im dužni dati odgovore. Ja dajem odgovore. Pred vama sam svaki put odgovarao na sva moguća pitanja. Drugi to ne rade. Upravo suprotno. Evo, to je to. Hvala. Imamo mogućnost za tri pitanja, molim vas. Javio gospodin Krešić. Pojavilo se jedno ime među kuloarima, među medijima, da, dakle, do prije možda 15 minuta, pola sata, nije bilo mandatara, nije bilo dogovora između Mosta i Domoljubne koalicije. Pojavilo se ime, ako se ne varam, Damira ili Davora Vanđelića iz Adris grupe. Znači li to vama ime išta? I što mislite uopće o mogućnosti da neko iz korporativnog sektora doslovno sad upadne u ovu priču? Pa ne znači mi ništa. Mislim, ima sposobnih i pametnih ljudi, ali bez apsolutno ikakvog demokratskog legitimiteta. I to je opasno u demokraciji, mada ja jesam, istine radi, odnosno mi jesmo otvorili mogućnost i razgovora i na tu temu. Međutim, kandidata u stvari nema. Jer po meni svim ozbiljnim ljudima je tako nešto ispod časti. Jer za to nemaju mandat. Nemaju ga. Rekao sam da ga gospodin Petrov ima u određenoj mjeri. U određenoj mjeri. I na toj osnovi smo pregovarali sa Mostom i dogovorili puno toga. Prema tome ne znam tko je ta osoba, ali mislim da je vrlo opasno za demokraciju, za naprosto stupanj napretka na kojem jesmo, da se na takav način donose odluke mimo demokratske procedure o najvažnijoj poziciji u državi. Međutim, ta pozicija, dakle položaj premijera, je važan i utjecajan u onoj mjeri u kojoj treba biti utjecajan ako postoji demokratska legitimacija, što znači da ta osoba u pravilu treba biti vrlo utjecajan ili predsjednik jake stranke koja ima većinu u parlamentu. Tek u tom slučaju premijer ima ono što mora imati, a to je autoritet, mogućnost političkih konzultacija, i to je tako. To je tako u Velikoj Britaniji, to je tako u Njemačkoj, to je tako u svim zapadnim demokracijama kojima mi formalno pripadamo, ali ovo što se sada događa, s tim nema nikakve veze. Ovo je vilajet. Evo, dakle, odlazite li na konzultacije danas na Pantovčak i mislite li da je moguće da dođe danas ponovno do nekih preokreta ili ste se pomirili da se da je sinoćnim pojavljivanjem Karamarka i Petrova na Pantovčaku stvar gotova? Nikad pomiren i nikad se nije dogodilo da nisam spreman na borbu. Problem koji mi imamo kao stranka je što naše pobjede, da bi volja birača bila pretočena u nekakvu instituciju, moraju biti uvjerljive. Kada pobjeđujemo, pobjeđujemo jako uvjerljivo. Kada je rezultat tjesan, imamo, nažalost, posla sa ljudima koji su spremni na sve. To je slučaj i danas. Ali što se tiče konzultacija u 17 sati, pa idemo vidjeti. Idemo vidjeti, dakle, šta se tu nudi. Jučer nije bilo mandatara. Mi smo išli na razgovor kod predsjednice sa uvjerenjem, jučer u 12 sati, da imamo dogovor s Mostom i sa gospodinom Petrovom. Vrlo jasan, sa pregovora na kojima je bilo 15 ljudi. Zajedno, sve skupa. Dakle, puno ljudi, puno svjedoka. Puno stvari je bilo na stolu, puno stvari je dogovoreno. Došli smo gore, vidjeli smo da je gospodin Petrov otišao nešto ranije, sam. O čemu je razgovarao s predsjednicom, mi to ne znamo. Predsjednica i njezini savjetnici nam nisu rekli apsolutno ništa. I naprosto, dakle, na takav preokret ne možete utjecati. To se dogodilo. Došli smo u najboljoj vjeri, sa dogovorom. Bili potpuno spremni dati potpise još prekjučer. To nudili. Međutim, iz nekog razloga se to nije htjelo, a mislim da je sad jasno koji je to razlog. Mislim da je sad puno jasnije. Dakle, nismo dobili
niti slutnju odgovora na pitanje tko je to bio pritiskan i zašto bi to uopće netko od nas radio, kada je dogovor već postignut. Mislim da je to svim ljudima u Hrvatskoj jasno, ali neke druge stvari nisu jasne, naročito vezano za jučerašnje konzultacije. I to bi trebali znati. U protivnom, mislim, ovo tako kompromitira nekakav stupanj društvenog razvitka i političke kulture, koliko god bila robita, na taj stupanj mi ipak i jesmo došli. Ovo je povratak u vrijeme, čak mislim da ga nikad nije ni bilo. Osjećate li se prevarano od strane Mosta i zapravo kada ste postali svjesni da je to samo bila igra i da je HDZ sa Mostom dogovorio već cijelu priču i zatvorio? Ja još uvijek ne znam je li to istina. Znam da tamo ima ljudi koji su, mi smo svjedoci, iskreno i u dobroj vjeri sudjelovali u tim razgovorima, pregovarali, ali nitko na njih nije vršio pritisak, niti ih vukao za rukav ili za skute kaputa. To su bili pregovori. Ja sam uvjeren da je to većina ljudi u Mostu. A ovo je u stvari način rasturanja Mosta. Ovo što se sad događa je način rasturanja i čerupanja Mosta. Od prvog trenutka sam govorio da su oni partner kao cjelovita grupa. S njima smo tako do prekjučer i pregovarali, kao cjelovitom skupinom ljudi, kao političkom organizacijom koja je pod određenim okolnostima dobila određenu razinu povjerenja u biračkom tijelu i 15, odnosno na početku 19 mandata. I to je cijena na koju smo bili spremni pristati, bez obzira što je visoka. Prema tome, na vaše pitanje ja ne mogu u ovom trenutku odgovoriti, jer mi sve manje i manje jasno što je Most, tko vrši pritisak na neke ljude u Mostu, to sigurno nismo mi, i šta se događa iza kulisa. Vidimo da se tu javljaju i neki vrlo glasni prelati Katoličke crkve. Sa vrlo biranim riječima govore o nama kao komunističkim lažovima. To su činjenice. Obratite pažnju na te činjenice. One govore više nego što pojavna razina sugerira. Bile smo